ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva, ni ljubavi. Šta bi prosto još za vam obećao? Ove pobjede moramo slaviti. Ova vlada vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. Ovo su bile prilike. Najkraće kazano, može se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon. 8:06, dobro vam želim poštovani slušatelji na početku posljednjeg ovog sezonskog poligrafa. Evo danas smo zakoračili u drugu polovicu 2016. i istovremeno smo napunili 3 godine punopravnog članstva u Europskoj uniji. Kad pogledamo unazad u stvari prema tom početku 90-ih, trebali bismo biti zadovoljni. Tada je predsjednik Tuđman obećavao ispunjenje ključnih strateških ciljeva. Neovisnost države, pobjedu u Domovinskom ratu, teritorijalni integritet zemlje i ulazak u NATO i u Europsku uniju. Sve je to ispunjeno, pa ipak ljudi su nezadovoljniji nego ikad prije. Vlada je pala, svi su međusobno temeljito posvađani, a i do sad nedodirljiva Europska unija nakon britanskog referenduma proživljava trenutke duboke krize i pitanje je hoće li se dezintegracija nastaviti. Kako nam je u stvari budućnost? Što smo postigli u te 3 godine članstva u Europskoj uniji? Je li sljedeći korak u uvođenje eura za svih 27 država članica, kako najavljuju europski lideri? Hoće li se razdoblje nestabilnosti nastaviti i nakon izbora? O tome danas razgovaramo s našim gostima. U studiju Hrvatskog radija su Vesna Pusić, potpredsjednica Hrvatskog sabora, počasna predsjednica HNS-a. Dobro jutro. Dobro jutro. I Andrej Plenković, potpredsjednik Odbora za vanjsku politiku Europskog parlamenta, kandidat za predsjednika HDZ-a. Dobro jutro. Dobro jutro vama i slušateljima. Gospodine Plenkoviću, 3 godine članstva u Uniji, jeste li zadovoljni? Jesmo li mogli bolje, osobito kad su u pitanju europski fondovi? Što se tiče povlačenja sredstava, to smo, pretpostavljam, svi suglasni da je ta apsorpcijska sposobnost mogla i trebala biti brža, međutim, budući da za cijelu ovu financijsku perspektivu 2014-2020 doneselo pravilo o tome da se sredstva koriste za alociranu proračunsku godinu plus još 3 godine, prava ocjena postotka apsorpcije bit će donesena tek kroz neko vrijeme. Čak smo i sada evo pred reviziju ovoga višegodišnjega financijskog okvira u situaciji da i ono što nam možda nije bilo dobro planirano na neki način kompenziramo. Moja ocjena u političkom smislu da možemo biti zadovoljni. Članstvo Europskoj uniji, evo sada već 3 godine, bio je strateški državni cilj od 1990. i dobro ste rekli, od prvog hrvatskog predsjednika doktora Tuđmana, točka 3 njegovog govora u Saboru 30. svibnja 1990. Za sve nas koji smo sudjelovali u tom procesu, a ja sam njemu dao 20 godina svog života, taj proces je bio spor. Dakle, nitko od nas koji se u to uključio ranih 90-ih nije vjerovao da će to trajati baš 20 godina. Međutim, kada gledamo okolnosti u kojima smo ušli, a ušli smo sami, dakle, mi smo nakon Grčke jedina članica koja je sama pregovarala pristupanje i to je bitno teže, zahtjevnije nego ako je s jedne strane 15, a s druge strane 10 ili 2 članice i na taj način mogu reći da smo u vrlo nezahvalnim okolnostima. Sjetimo se izgubljenih nekoliko godina zbog suradnje sa Haškim sudom, kada je Vijeće Europske unije slijedilo stavove glavne tužiteljice Carle Del Ponte, kada su nam niz država otvorili bilateralna pitanja, osobito sa Slovenijom. Dakle, po mom sudu, od trenutka kad smo imali potpisan sporazum o pridruživanju, to je bilo 29. listopada 2001. pa do 1. srpnja 2013. zbog raznih vanjskih okolnosti mi smo izgubili, po meni, između 4 do 5 godina. Dakle, različitih vidova usporavanja našega puta, za to nam nažalost niko nikada nije rekao oprostite. Osobito je to važno glede suradnje sa Haškim sudom i oslobađajućom presudom hrvatskim generalima. I na taj način sada kad gledam, trebalo je biti brže. Ove 3 godine bile su po mom sudu solidne i očekivane, dakle nismo ušli u trenutku kada je kontekst europski u gospodarskom financijskom smislu bio idealan. Europska unija od 2005. kad su bili negativni referendumi u Francuskoj i Nizozemskoj ustavnom ugovoru, praktički u kontinuiranoj krizi, bilo da je riječ o institucionalnoj, financijskoj, gospodarskoj krizi eurozone, šengenskoj, migracijskoj, izbjegličkoj krizi povjerenja.
meni ta kriza povjerenja najbitnije pitanje Europske unije u ovom trenutku. Ona se evo sada reflektirala na dva referenduma u zadnja tri mjeseca, jedan u Nizozemskoj, jedan u Ujedinjenoj Kraljevini, i mislim da smo kao odgovorne stranke matice i na desnom centru i na lijevoj politici, lijevom polu političkog spektra u situaciji da moramo vratiti vlastitu vjerodostojnost, spriječiti populističke stranke. Evo, vidjeli ste da dezinformacijama, manipulacijama dovedu jednu zemlju koja je 40 godina u projektu u situaciju da je više od 17 milijuna glasa protiv projekta. I da koje su populističke stranke u Hrvatskoj? Ima li Nigel Farage u Hrvatskoj? Pa nema. Nigel Farage u smislu da je toliko jak, vidljiv, snažan, ne postoji. Dakle, ja se sjećam... Vi s njim sukobili u Europskom parlamentu s onim Isle of Man, a? Ja sam se s njim sukobio kao jedini u biti hrvatski političar aktivni tada, 2011. kad je on došao nama u referendumsku kampanju u Hrvatskom novinarskom društvu. Prvi put je došao u Hrvatsku i zagovarao, naravno, da ne uđemo. Vrlo jasno, a kada sam... Evo, to će biti sutra 3 godine, održao kao prvi hrvatski zastupnik govor na hrvatskom jeziku u Europskom parlamentu. On nas je prije toga ničim izazvan napao, direktno sam mu odgovorio i mislim da je taj čovjek sada ispunio pod navodnicima svoju misiju, a učinio veliku medvjeđu uslugu i cijelom britanskom narodu, ali u ovom trenutku prije svega je učinio jednu destabilizirajuću činjenicu za cijeli europski projekt. Vidjeli ste i ove rezolucije Europskog parlamenta, odluke Europskog vijeća, dakle idemo u primjenu članka 50, do sada neviđen scenarij. Gospodin Cameron, po meni najveći politički hazarder i gubitnik možda ovoga prve polovice ovoga stoljeća, će biti to u Europi, koji će kasnije, kako vrijeme bude odmicalo, biti analiziran isključivo u nekakvoj negativnoj optici. Je grubo pogriješio i ovo je bio jedan nepotreban referendum koji je imao loše posljedice za Ujedinjenu Kraljevinu, za Europsku uniju i mogu reći i opće za globalna financijska tržišta. Gospođo Poslić, kaže gospodin Plenković, kriza povjerenja u Europi. Može li se to preokrenuti? Evo vidimo da europski lideri sada razgovaraju o eurozoni za sve. Dakle, oni planiraju uvođenje eura u svih 27 država, što uključuje potencijalno i Hrvatsku. Planiraju olabaviti te mastriške kriterije. Planiraju na neki način učvrstiti ono što je ostalo unutar Europske unije. Hoće li im to poći za rukom? Pa, ta kriza povjerenja koja, ja se slažem, vlada na razini Europske unije u, ne znam da li u toj mjeri u europski projekt, koliko u praktičnu realizaciju tog projekta, kako to funkcionira, mislim da se prenijela i da se može prepoznat i u individualnim državama članicama. Općenito postoji jedna vrsta antipatije i krize povjerenja, antipatije prema i krize povjerenja u politiku, u ljude koji vode tu politiku. Vidjela sam jednu zanimljivu analizu koja kaže da ima to svoje korijene u početcima 90-ih i u onoj ideji da je liberalna demokracija apsolutno pobjedila, sjećate se onih knjiga Fukuyama, Kraj povijesti Fukuyama. I da su nakon toga su se određeni standardi građanske slobode, funkcioniranje demokratskih država počele smatrati, uzimati zdravo za gotovo. Dakle, smatrati se da nije potrebno se truditi dalje na tom projektu i proces odlučivanja, proces vođenja i država, ali i Europske unije se sve više sužavao i koncentrirao u male grupe, uvjetno rečeno elita. Mislim, elite same po sebi nije nikakva prosta riječ, kao što se često smatra. To su naprosto grupacije koje se bave određenim poslom. Ali politika je jedan posao koji mora imati komunikaciju ili biti otvoren puno širem krugu ljudi. I to se s vremenom se više sužavalo i postalo gotovo neki gremi koji vode države i vode Europsku uniju, i to je rađalo to nezadovoljstvo koje se sada odražava u uspješnosti demagoga i populista, ne samo u Europi, ali naravno nas u ovom trenutku zanima Europska unija i u pojedinim državama Europske unije, jer nešto što su oni savladali je ta komunikacija.
puno bolje nego recimo nešto što bi mi zvali onom maticom politike ili mainstream politika, koja uzima podršku liberalnoj demokraciji zdravo za gotovo. Dakle, to normalno je da to ljudi hoće. Nije normalno, ne? Nije normalno. To je, i to je ono što mislim da moramo i mi kao političari u Hrvatskoj dobro razumjeti, jer i kod nas mislim da postoji frustracija s osjećajem neuključenosti. Ljudi to izražavaju na različite načine, katkad nezadovoljstvom, katkad antipatijom prema politici općenito, ali de facto mislim da je to frustracija neuključenošću. I to je i ovo što se dogodilo u Europskoj uniji i u Velikoj Britaniji. Ja mislim da su oni sebi napravili strašnu medvjeđu uslugu. Sigurno da je to David Cameron de facto u jednoj predizbornoj kampanji da bi pojačao sebi podršku, obećao brzo pleto po mom mišljenju referendum, a onda je zbog jednog kratkoročnog političkog cilja izazvao jednu dugoročnu tragediju, odnosno zaista tešku situaciju i za Europsku uniju, ali i za Veliku Britaniju. Kažu Englezi da su u stvari mnogi glasovali protiv jer se bojali prevage Njemačke u Europi, a sad ono što su dobili je upravo to. Dakle, apsolutnu dominaciju Njemačke u Europi. Da, dobili su to, a osim toga je... ja sam gledala, objavljivali su cijeli niz intervjua sa ljudima koji su glasali za izlazak. To je zastrašujuće kad gledate razloge. Razlozi su, zapravo nemaju veze sa Europskom unijom. Razlozi su antipatija prema domaćim političkim elitama, ojačavanje britanske pozicije u pregovorima sa Europskom unijom, neke potpuno stvari koje su uopće se ne mogu povezati sa Unijom, gdje ljudi svu svoju političku frustraciju uključuju u taj i negativni stav prema politici, uključuju u svoj glas na referendumu, a onda nakon referenduma zapravo uopće traže na Googlu da vide šta je Europska unija. Niti ne znaju šta je ta organizacija. Naša posljednja prepreka na putu prema Europskoj uniji, jedna od ključnih je bila slovenska blokada. To je riješeno arbitražom o granici, dakle ovim ad hoc sudištem. Sve je kompromitirano nakon one velike afere slovenskog suca Jerneja Sokolca i pokušajem namještanja te arbitraže. Sada vidimo da je sud sam sebe proglasio nadležnim, da će oni nastaviti, bez obzira na tu svinjariju, nastaviti svoj rad. Kako se tu Hrvatska mora postaviti? Postoji li tu dakle, zajednički stav svih političkih stranaka i što se tu može izroditi iz toga? Pa evo, stav Hrvatske demokratske zajednice je sasvim jasan. Mi smo prošlo ljeto kada se ta afera otkrila, dakle vrlo jasno u Hrvatskom saboru, koliko se ja sjećam, potpunim konsenzusom svih zastupnika donijeli vrlo jasan stav da se Hrvatska povlači iz arbitraže, da je ona za nju gotova, dakle i prema Bečkoj konvenciji o pravu međunarodnih ugovora zbog bitnih novih okolnosti, dakle jednog prijevarnog ponašanja druge strane u toj ad hoc arbitraži, mi smo se iz nje povukli, dakle ona može nas donijeti ovakvu odluku, dakle nije to u pravnom smislu nešto jako neočekivano, dakle suci koji su, prva trojica koji su imenovali pre nekoliko godina, novo imenovani suci koji imenovao sam arbitražni sud, žele nekako i zbog vlastitoga digniteta dovršiti taj proces, baš da njima na Wikipediji, kao što već sada stoji Gilbert Jomu, da sudjeluje u jednom tako kompromitiranom arbitražnom procesu. Međutim, to nas neće obvezivati. Slovenija naravno želi da se nastavi nešto što su oni sami grubo izigrali.
Hrvatsku bilo kakva odluka ovog arbitražnog suda neće obvezivati. Vodimo računa, mi smo 2009. kad je Češka predsjedala zbog njihove blokade ostali bez jednog poglavlja otvorenog i bez jednog poglavlja zatvorenog. Dakle, tu nema nikakve dileme da se nije išlo na tu varijantu među rješenja, dakle između Međunarodnog suda u Hagu, kojeg je Hrvatska zagovarala od početka, koji je po meni jedini pravi civilizirani način rješavanja graničnog spora, bilo da je riječ o granici na kopnu ili na moru, ili nekakvog političkog dogovora koji je bio nalik na ono Drnovšek Račan pregovaranje početkom 2000-ih, koje je bilo sasvim pogrešno i loše za nas, došlo se do ovoga. Nakon što se afera otkrila, za nas taj proces nema nikakav nastavak i stavovi su sasvim jasni. Kako god arbitražni sud odluči, to će ostati negdje u zraku, ali u daljnim dogovorima on za Hrvatsku ne predstavlja nikakav relevantan dokaz. Je li su moguće neke međunarodne implikacije, pravne problemi neki? Pa ja ne vidim kako bi mogli, mislim sigurno ćemo se malo dokazivati međunarodno, ali ne vidim kako bi to zapravo moglo imati ozbiljne posljedice po nas. Mi smo, iako iskreno rečeno nismo bili oduševljeni sa arbitražnim sporazumom koji smo naslijedili od vlade prije nas, ali je arbitražni sporazum, međunarodni ugovor za arbitražni sporazum, dakle mi smo ga poštivali i bili spremni poštivati u svakom pogledu, ali poštivati arbitražni sporazum. U trenutku kad smo, moram reći da je meni od i prije ovog konkretnog događaja su mi neke stvari izgledale malo sumnjivo kako se odvijaju u cijelom tom procesu. Ali kad smo dobili materijalne dokaze da nas, da se krši arbitražni sporazum, odnosno da kažem ovako običnim riječima, da nas pokušavaju prevariti, nije samo to stvar neke indignacije, nego je činjenica da način na koji se to radilo je, da tako kažem, zagadio, kontaminirao je onaj materijal temeljem kojeg bi ta međunarodna arbitraža trebala donijeti odluku. Dakle, nije to samo pitanje naše ljutnje da nas je neko pokušao prevariti, nego ono što su oni radili, oni su trpali u taj materijal dodatne dokaze i papire koje su zaključili po raspravi među arbitrima kad je proces dokazivanja završio, da bi Sloveniji olakšali i išli u korist slovenske strane. Točno ona informacija da je predsjednik sudišta navodno rekao da je gotova stvar, da će Slovenci dobiti 2/3 zaljeva? Ja ne mogu to reći, ali je točna informacija da su u materijale utrpani dodatni papiri, dakle stavljeni naknadno dodatni dokazi koji su selekcionirani po kriteriju toga da je slovenski arbitar čuo što se smatra slabim dijelovima slovenske argumentacije i dodatno stavio u materijale papire koji pojačavaju slovensku stranu. Zbog toga smatramo da temeljem tih papira, dakle te dokumentacije, nije više moguće pravednu odluku donijeti. To ne znači da Hrvatska ne želi, po mojom mišljenju želi, treba želiti, da se taj problem riješi. Bilo na Međunarodnom sudu, što ja također smatram da bi bilo najlogičnije. U Hagu? Da. Međutim, možda i nekom drugom arbitražom koja bi se naknadno dogovorila, ali svakako ne ovom. Ova je zagađena. Još jedan detalj koji mi se čini tu jako bitan, ne smijemo ga smetnuti suma. Dakle, glavna slovenska teza 2009. je bila da se ovo pitanje podvede pod pitanje pravne stečevine i pregovora. I tu moramo biti sasvim jasni da hrvatska javnost zna. Europsko pravo ne supstituira međunarodno pravo. Granični sporovi su pitanja koja postoje dan danas, traju desetljećima između aktualnih država utemeljiteljica Europske unije. Imate komisije između Francuske i Luksemburga koje rade na utvrđivanju granice godinama. Ono što je tu važno je, dakle, da je to bilo pitanje nepravedno stavljeno u naš pregovarački proces zbog kojeg smo izgubili vrijeme. Nakon što smo pristali na arbitražu kao kompromis, oni su je kompromitirali i ja se moram priznati, ovdje slažem jako sa izjavom sinoć u Dnevniku, čini mi se, profesora Rudolfa,
koji je direktno prozvao suce Međunarodnog suda, gdje je njihov moral, gdje je njihova etika. Dakle, ne mogu se trojica sudaca koji su zajednički dogovorili na početku praviti kao da se ništa nije dogodilo. I tu je problem. Dakle, oni dobivaju honorar za to, jel? Ma to što oni dobivaju honorar je podredno. Oni u ovoj situaciji, možda mi to zgodna motivacija, sasvim bjelodano što se dogodilo, ne mogu se praviti kao da se to nije dogodilo. I zato je ova njihova odluka jučer pravno moguća, ali moralno jako upitna i po meni još jedna u biti kompromitirajuća. Drago mi da postoji ovakav konsenzus među ključnim političkim akterima o nekim strateškim bitnim pitanjima za Hrvatsku. Kad se to dogodi, onda nam niko ništa ne može, otprilike ni izvana ni iznutra. Jel moguć konsenzus je na nekim drugim oblicima suradnje? Izbori su za 2,5 mjeseca, navodno će biti 11. rujna, September 11. S druge strane, onaj nedjelja prije kad bi eventualno mogli biti je nedjelja uoči početka nove školske godine, ljudi će dolaziti s mora, pa će vjerojatno biti slabiji odaziv, još uvijek nije odlučeno, vidjet ćemo. Međutim, kakvi oblici suradnje su mogući? Evo, ovdje imamo predstavnike, vi ste vrlo izgledni budući predsjednik HDZ-a. Ovdje je počasna predsjednica HNS-a. Moguće neka suradnja recimo među vama, gospođo Pusić, kako se mogu razvijati stvari dalje? Pa ove evropske teme, ja moram reći, mi se to kad u ovim svađama i divljanjima raznim u našoj politici zaboravljamo, ali ove evropske teme su de facto prvi i jedini ozbiljni politički konsenzus koji smo mi imali i držali smo ga skoro 10 godina na životu, i mislim da je to u velikoj mjeri i razlog zašto smo uspjeli, bez obzira što nam je dugo trebalo, ali zašto smo uspjeli u tom projektu koji je bio dosta težak i u uvjetima u kojima onaj prvi entuzijazam koji je unio prve istočnoevropske zemlje u Europsku uniju 2004. je splasnuo i s jedne i s druge strane. Dakle, politički konsenzus oko takvih tema koje su od interesa općenito i globalno, da tako kažem, za Hrvatsku je moguć, ali gledajući unatrag, ovisi o ljudima. Dakle, ne ovisi samo o političkim strankama, jer to sve iste političke stranke, ali ljudi se mijenjaju i ljudi koji odlučuju o tome, koji ih vode, imaju veliki utjecaj na to da li je na nekim temama moguć politički konsenzus koje se prepoznaju kao od općeg zajedničkog nacionalnog interesa. Evo konkretan čovjek, Andrej Plenković, hipotetski preuzme HDZ. Jel biste vi mogli surađivati s njim postizborno? Pa mislim, surađivati sa svima nekom, bi mogla, osim sa zbilja ekstremistima. U nekoj zajedničkoj vladi, recimo? Ali, ne, to mislim da sada nije tema u ovom trenutku, ali ono što je tema, da li bi mogli naći teme ili dogovoriti se, ili da li bi trebali dogovoriti se oko nekih tema koje bi bile nacionalni konsenzus i koje bi probali držati da u njima uspijemo. To ne znači na svim pitanjima. Ja nisam veliki prijatelj toga da ajmo svi u jednu košaru. To smo već imali i trebaju ljudi imati mogućnost izbora između ljudi, između stranaka, između ideja. S kim ćete vi na izbore? Vidjet ćemo, to se sad dogovaramo u kojoj formi ćemo izaći na izbore. Ne samo ovaj vikend, imamo još par vikenda za dogovoriti. Jučer je u Otvoreno Matija Posavec, predsjednik glavnog odbora HNS-a, kaže da postoje tri opcije. Jedna je da idete samostalno, jedna je da idete s SDP-om, a jedna je da pokušate okupiti stranke centra oko sebe. Koja je vama najizglednija? Sigurno da postoje tri opcije. Dajte da se mi malo dogovorimo između sebe. Ali ovo što sam rekla, mislim da ima smisla i da nam malo treba. Dakle, ne svi u jednu košaru, ali ajmo, možda imamo neku temu oko kojeg možemo postići nacionalni konsenzus, i ako imamo ljude koji su koliko toliko pri sebi u svim političkim opcijama na čelu, ja mislim da je to moguće, da nije nemoguće. Gospodine Plenkoviću, s kim vi možete na izbore, s kim možete nakon izbora? Čujem da i ti pregovori traju. Dakle, HDZ je državotvorna stranka koja uvijek težila oko ključnih glavnih tema za Hrvatsku postići nacionalni konsenzus. Bilo kada je riječ o stjecanju neovisnosti, bilo kada je riječ o obrani Hrvatske od agresije, bilo kada je riječ o strateškim ciljevima članstva u Europskoj uniji i NATO. Europski konsenzus koji je postojao 10 godina, slažem se da je bio dobar, da je stavio sve ključne političke aktere da rade
prema istom cilju. I mislim da nam je to pomoglo i možda jedna od najvažnijih poruka našeg procesa pristupanja je bilo to snažno političko jedinstvo. Ono se u biti realiziralo još 18. prosinca 2002. kada je Hrvatski sabor donio jednu deklaraciju kojom je zadužio tadašnju vladu i predsjednika da podnesu zahtjev za članstvo. Ja se sjećam jako tog trenutka. Neki su se malo bojali, drugi nisu baš bili sigurni da li treba ići tako zajedno, ali tu smo krenuli sa tim procesom i on je kasnije bio koristan. Kada je riječ o koalicijama predizbornim, poslijeizbornim, dakle, moja ambicija u ovom cijelom procesu gdje sam odlučio se ponuditi kao kandidat za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, HDZ učiniti najjačom strankom u Hrvatskoj. Mislim da je to važno, strogo profilirano u desni centar, bez ikakvih krajnjih otklizavanja, učiniti ju atraktivnom za sve druge partnere. U ovom trenutku postoji jedno tijelo koje je formiralo predsjedništvo koje vodi razgovore sa našim koalicijskim partnerima. Ja taj naslov u ovom trenutku nemam. Dakle, ja sam trenutno kandidat za kandidata i zastupnik u Europskom parlamentu. Međutim, mi smo vrlo jasno rekli, potencijalne i predizborne i poslijeizborne koalicije radit ćemo na bliskosti naših svjetonazorskih pogleda i programskih ciljeva. Daću vam primjer. Evo, suradnja sa grupom liberala u Europskom parlamentu. Primjerice, kad smo imali rezolucije koje su se odnosile na Šešelja, koje su se odnosile na srpski zakon o nadležnosti za ratne zločine, dakle, ta jedna hibridna, vrlo neuobičajena i krajnje nedopustiva regionalna jurisdikcija, tu je kolega Radoš bio praktički s nama dio koalicije, dio onih hrvatskih zastupnika koji su gurali tu priču, dok recimo naši kolege iz SDP-a nisu mogli za te rezolucije dobiti podršku u svojim grupama. Dakle, to vam je jedan primjer. U krajnjoj liniji takvih je situacija bilo i drugdje. Međutim, u ovoj fazi pred izbore moj cilj je ojačati HDZ, revitalizirati ga, dati mu novu svježinu, snagu i mislim da ću to napraviti. Vrlo sam odlučan u tome. Sve što radim, radim u svojevrstnom transformativnom procesu proteklih nekoliko tjedana i vidim da to nailazi jako dobar odjek mojih kolega na terenu i brojnih političara koji žele jedno osvježenje i žele da HDZ bude ona glavna snaga na hrvatskoj političkoj sceni, da povratimo sad političku vjerodostojnost samih sebe i naravno povjerenje birača. Gubite li HSS? Čuli smo, odnosno vidjeli smo jučer zaključke iz SDP-a, dakle nude praktički poljoprivredu, ruralni razvoj HSS-u. Čuje se priča da je Kreši Beljako ponuđeno mjesto potpredsjednika vlade. On do duše kaže da će jedno široko tijelo koje ima gotovo 140 ljudi unutar HSS-a odlučiti o tome s kim će u koaliciju i kako će. Još se našali, još šta god odlučili da to neće ići ovjeriti kod javnog bilježnika. Međutim, što vi tu očekujete? HSS je dio pučke grupacije. Jesu li bliži vama ili njima? Hrvatska seljačka stranka je povijesna hrvatska stranka, stranka koja je išla s nama na izbore u nekoliko prethodnih ciklusa. Kolegica Marijana Petir izabrana na istoj listi kao i ja prije dvije godine kada smo ostvarili 41,5% glasova. Mi doslovno sjedimo 2 metra jedno od drugoga. Ona nije predsjednica HSS-a. Međutim, ona je vrlo utjecajna članica HSS-a i ona je ona članica HSS-a koja jako dobro zna gdje stranke profila Hrvatske seljačke stranke, imamo takvi u Sloveniji, imamo ih i drugim državama, one sve sjede praktički u klubu Europske pučke stranke. Ne sjede oni u klubu socijalista i demokrata, ne sjede oni među liberalima, oni sjede s nama. I mislim da je tu jedan strateški izbor za gospodina Beljaka dugoročno vrlo važan. Mi smo imali jedan neformalni razgovor, te razgovore vode drugi kolege. Može se reći u taktičkom smislu da u ovoj fazi konsolidacije HDZ-a neku malu pregovaračku prednost ima lijeva koalicija, ali sam siguran da oni dugoročno moraju promisliti u identitetskom smislu gdje pripadaju. I ja se nadam da ćemo mi i razgovore koje ćemo imati na kraju dogovoriti da HSS bude u jednom partnerstvu sa HDZ-om, jer je po meni to ono njihovo prirodno ozračje. Na lokalnoj razini znamo da tu ima različitih situacija i vjerujem HSS da surađuje s SDP-om u Samoboru. Tako je, u Samoboru je baš jedna od onih, recimo to tako, tih suprotnih situacija. No, oni moraju napraviti strateški izbor, ja razumijem, on je novi čelnik, on želi bolji rezultat nego njegov prethodnik, tu nema ništa neobično, ali nije nevažno na koji način se do tog boljeg rezultata dolazi. Htjeli ste reagirati, gospođo Pusić? Pa da, prvo ne treba zaboraviti da i ako kolega Plenković dođe na čelo HDZ-a, što
po mom mišljenju bi dugoročno za hrvatsku političku scenu bilo dobro, jer bi se normalizirao HDZ, ali to nije nikakvi drugi HDZ. To je isti ovaj HDZ koji smo sad gledali, dakle iza njega, koji je u izlogu, se nalazi ista ova stranka koja je sada tu 6 mjeseci maltretirala zemlju, dakle dovela nas do ove situacije u kojoj jesmo, koji su imali Hasanbegoviće, Šustere, sve ove ekstremiste doveli iz HSP, Ante Starčević, u Sabor. Dakle, ne treba zaboraviti da su to ti isti ljudi. I ako gledamo u zadnjih 15 godina, HDZ je na čelu imao Ivu Sanadera, Jadranku Kosor i Tomislava Karamarka. Tri, po mom mišljenju, vrlo različite osobe po svemu. Po stavovima, po vrijednostima, po stilu. I za svih se bio posložio dok ih nije izbacio van. I za svih su se bili posložili ko jedan, ali stranka se nije mijenjala. Samo se mijenjao izlog, da tako kažem. Onaj koji je stajao napred, a iza toga je bila jedna te ista stranka koja je radila na jedan te isti način. I gospodinu Plenkoviću će trebati, mislim, malo duže vremena, to je po mom mišljenju jako dobra ideja da se HDZ transformira, jer nama treba jedna ozbiljna stranka desnog centra, da se HDZ transformira u takvu stranku. Ali da li za to je dovoljno 58 dana ili koliko će biti, ili 57 dana, to mislim da je malo premalo. A što se HSS-a tiče, ako se sjećate 2000-te, HSS je imao 14 zastupnika, imao je Zlatka Tomčića na čelu i bio je u koaliciji, tada su bili na izborima 2000 izašla velika koalicija koja je bila mala i mala koalicija koja je bila velika, koje su na kraju se spojile. Dakle, ovdje je bio SDP i HSLS, a ovdje smo bili mi, dakle, HNS, HSS, LS, smo bili i IDS. I Hrvatska seljačka stranka je imala 14 zastupnika, bila ozbiljan čimbenik politički. Nakon toga je krenula u koalicije sa HDZ-om i HDZ ih je pojao. Oni su nestali, oni su imali jednog zastupnika i onda su zamjenom dobili sad još jednog. Tako da, po mom mišljenju, njima se koalicija, HSS-u se koalicija s HDZ-om pokazala kao samo uništenje. Sad ne znam je li će to izabrati. Gospodine Plenkoviću, htjeli ste reagirati? Jeste vi izlog HDZ-a? Pa da, tu ima nekoliko teza koje bih htio malo elaborirati. Dakle, prva teza, da se malo vratimo na nacionalni konsenzus u Europskoj uniji. Dakle, kad je on završio? On je završio, evo, tri godine. Točno, jako ste to dobro završili, prije 3 godine, ali ne zato što smo ušli u Europsku uniju, nego zato što je vaša tadašnja većinska koalicija donijela Lex Perković, prevarila Njemačku, sjetite se da Angela Merkel otkazala njen dolazak 1. srpnja ovdje u Zagreb na onu lijepu proslavu i rekla nam, dakle, to od vas nismo očekivali. Vodimo računa da je tadašnja vlada, evo osim vas i gospodina Mimice, praktički niti jedna osoba koja je u tom trenutku sjela u ministarske funkcije nije imala gotovo nikakve veze sa pregovaračkim procesom. Proces identificiranja sa onim što se radilo nekoliko godina, vi ste bili na čelu nacionalnog odbora, bili ste upućeni u sve detalje, gospodin Mimice je bio potpredsjednik Sabora i predsjednik Odbora za europske integracije i znao je što se zbivalo. Svi ostali praktički su potrošili svih onih godinu i pol dana kada smo mi nakon izbora 2011. potpisali pristupni ugovori i 2 tjedna nakon toga imali primopredaju vlasti. Trebalo je jako dugo da se ta druga vlast identificira sa onim što smo mi postigli u pregovorima i to se jako vidjelo, jako osjećalo od dolazaka na sastanke pa do sadržaja i kulminiralo je sa Lex Perković koji je poslalo jednu poruku: mi imamo u biti neke skrivene namjere. I to nas je prilično dekredibiliziralo. Pitajte Mimicu, imali su na kolegiju odmah u 8. mjesecu 2013. dokument da li Hrvatskoj uskratiti ili ne sredstva za prilagodbu šengenskom sustavu. Dakle, to je bitna stvar. Druga stvar, ova teza niza analitičara, uglavnom lijeve provenijencije, koje mene gledaju kao nekakav izlog, fasadu, novo lice, da pokrijemo sve što je bilo. Ja ulazim u ovu utakmicu svojom odlukom.
isključivo svojom odlukom, niti kao projekt Europske pučke stranke, niti kao projekt bilo kakvih drugih aktera na političkoj sceni unutar HDZ-a. Ulazim zato što vjerujem da HDZ mora biti najjača snaga i vjerodostojna politička stranka. I sve što radim u proteklo vrijeme, od mog govora na Općem saboru HDZ-a, gdje sam vrlo jasno pred svim našim izaslanicima rekao da je situacija koju smo imali, gdje je bilo očito da će glasovanje o povjerenju potpredsjedniku vlade i tadašnjem šefu HDZ-a biti veliki problem za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Vi ste jedini tada kritizirali Karamarka, jedini nakon toga su vas napali na tom istom saboru. Pa, me, možda će vam sad pljeskati ta ista ekipa uskoro. To je isto demokratski, ja nemam nikakav problem da me neko kritizira, da pače, moramo sučeliti stavove. Međutim, ispostavilo se da sam bio sasvim u pravu. Nekoliko dana nakon toga nas je četvero zastupnika poslalo jedno pismo našim kolegama u Hrvatskom saboru i reklo im je da razmisle da li je dobro glasovati o nepovjerenju vladi koju je formirao HDZ, bio glavni aktor. Poslao je, dakle, kolegica Šuica, kolegica Maletić, kolega Štir i ja. Pokazalo se i da smo tu bili u pravu, jer, dakle, to svojevrsno obećanje o preslagivanju je prošlo. I mi smo se doveli u situaciju, ja sam bio tog tjedna u Ukrajini, dakle, u srijedu, prvi dan u Ukrajini, daje ostavku potpredsjednik vlade. Drugi dan izglasano nepovjerenje vladi, treći dan mog dnevnika u Ukrajini, nema preslagivanja, 91 potpis za raspuštanje sabora. U ponedjeljak dolazim u Zagreb i vidim da sabor donosi odluku da se raspušta. Tog trenutka je nam nekakvih dilema. Ja u tom trenutku izlazim sa svojom spremnošću da se kandidiram, jer je to taj politički trenutak koji je bitan za HDZ, da pokušam učiniti sve što mogu i transformiram stranku u ovom kratkom razdoblju. Ja se slažem da je vrijeme kratko. Međutim, mi u ovoj fazi moram priznati sve ono što smo se pripremali prošle godine za izbore i u suradnji sa IFO institutom i kvalitetnim radom naših odbora na programskim aspektima svega onoga što smo trebali ponuditi biračima zbog vrlo tjesnih rezultata izbora 8. studenoga, dugih pregovora o postizbornim koalicijama, samo 5 mjeseci mandata ove vlade, de facto niti ministri nisu imali pravu šansu da pokažu što su sve htjeli provesti i što su sve htjeli učiniti. Što će biti s desnim krilom u stranci? Kako će biti vaša suradnja sa Zlatkom Hasanbegovićem? Moja suradnja sa svim članovima stranke bit će kvalitetna, ja ću davati ton stranci, svako će u njoj naći svoje mjesto, svako će imati svoju ulogu, dakle mi idemo izbor na samo jednog čovjeka, na upražnjeno mjesto, mi nemamo sada nikakav veliki proces biranja svih tijela, kolege koji su ušli u predsjedništvo, u središnji odbor, dobili su svoj legitimitet prije samo mjesec dana, ja to poštujem, a na nama je da sada pokažemo i novi smjer i novo snažno zajedništvo u cilju vraćanja povjerenja i vjerodostojnosti HDZ-u i povjerenja birača. To je ono što ću ja napraviti i mislim, ako naravno dobijem povjerenje većine članova HDZ-a, a po svemu što u ovom trenutku imam kao povratnu informaciju od kolega i na terenu i naših članova, stvari idu u dobrom smjeru. Vox Populi, vrijeme je dakle za glas javnosti 616-7001, poligro Hrvatskog radija, 01 predbroj za Zagreb, 00385 pozivni za Hrvatsku. Gosti u studiju su Vesna Pusić i Andrej Plenković. Vrijeme za vaša pitanja, budite kratki, jasni i koncizni, idemo na prvi blog. Dobar dan, izvolite, halo. 616-7001, u eteru ste. Dobar dan. Dobar dan, gospođo, slušam vas. Ovako, lijepi vam pozdrav. Samo pitanje jednom gospodinu Plenkoviću. Slušam. Da li je on u stanju, ako su se dogovorili u prijašnjem sazivu, kad je ušao most sa HDZ-om, sve su potpisali, napravit ćemo to, to, to i to. I svi su bili voljni, i HDZ i SDP. A dok su šapu stavili na most, više nisu mogli dečki disati. Prema tome, razgovor, dogovor, idemo napred, a ne ovako prodavati demagogiju i laži. Ja podržavam most i podržavat ću ga dokle god sam živa i lijepi vam pozdrav svima. Gospodine Plenkoviću, samo napravite reda ove stare, metnite lijepo u penziju, a mladi ljudi nek dolaze. Pozdrav. Hvala vam lijepa, idemo na sljedeći poziv. Hvala vam lijepa na ovom komentaru, više nego pitanju. Sljedeći poziv, dobar dan, izvolite. 616-7001. U eteru ste, slušam vas. Ovako, ja sam glasao protiv Unije, ali ne zato što Uniju smatram baš lošim projektom, nego zato što nismo bili spremni. To se sad evo lijepo vidi, aktualno je pitanje otpada. Znači, mi ćemo sad lijepo plaćati penale, samo zato što vlade nisu to dobro pripremile. Druga stvar što želim reći u vezi projekata koje nismo povukli. Europa je od projekata napravila egzaktnu znanost. Znači, mi čak u Hrvatskoj imamo i katedru za te stvari. A
a za svoju komponentu nemamo dovoljno novaca. I treća stvar što želim reći, nikako uvoditi euro, jer ćemo se drugi dan probuditi još više dužni, pogotovo zato što je država jako zadužena, što imamo 330 tisuća blokiranih i ako uvedemo euro, završit ćemo kao Grčka. Hvala lijepo. Hvala vam lijepo, evo pišem protiv ulaska u eurozonu. Sljedeći poziv, dobar dan, halo. Halo. U eteru ste, slušam vas, dobar dan. Ja sam, je. Je. Evo ovako, ja bi pozdravio sve studiju pa bi rekao sljedeće. Gospođi Pusić i gospodinu Plenković bi preporučio da oni podhitno trebaju da promijene izborni zakon. Ovaj zakon izborni koji je na sceni, on samo otvara mogućnost jednoj ili drugoj strani. Treba zabraniti predizborne koalicije da se to čini, ne bi gospođa Pusić bila na sceni da kroji politiku koja ne odgovara hrvatskim interesima. To je jedno. A još bi jednu stvar rekao, da 25 godina politika je na sceni i oni koji su na sceni samo sebi donose dobro, a 40 milijardi su ljudi, naši građani dužni, plus OPG-ovi i obrtnici još 20 milijardi. Prema tome treba napraviti da mi nismo najgora država u Europi, nego trebaju političari raditi za građane ove države Hrvatske, oni su zato tu, a ne za njihovih 4 mandata. Evo vam primjer se Frano Matošić ili Bauk. Za 2 mandata on na svojoj knjižici ima 3 milijuna kuna, a što ima recimo naša županija, što ima Hrvatska od toga što je neko bio 4-5 ili koliko mandata u Hrvatskom saboru. To treba, jako je važno. Treba ljude osposobiti da oni mogu normalno živjeti, a onda i političari mogu na neki način da gledaju malo i svoje interese. A ovo je za sada kod nas samo da gledaju svoje interese. Hvala lijepo. Hvala i vama, evo, zapisao sam promjene izbornog zakona, zabrana predizbornih koalicija. Sad ste me asocirali na jedan slogan iz jedne susjedne države na izborima. Mislim da je na plakatu pisalo, glasite za mene, vama će biti isto, a meni bolje. A idemo sad ovaj blok, 4 pitanja, nadam se ćemo stići još jedan odgovoriti. Prvo, gospodine Plenkoviću, MOST. I nakon izbora on će očigledno biti čimbenik koji će vjerojatno odlučivati o sastavu buduće vlade, vjerojatno. Kako vi planirate surađivati s MOST-om? Što se tiče MOST-a, ja prije svega smatram da su oni napravili jedan respektabilan rezultat na prošlim izborima, jer su iskoristili taj jednu sklonost hrvatskih birača, a to se na sva 4 izbora koje smo imali u zadnje 4 godine pokazalo. Ljudi odlučuju za neku novu nadu, za neki treći put. Evo, na 2013. europski izbori to su bili Laburisti, 2014. Orah, 2015. prvi krug predsjedničkih izbora Živi zid, parlamentarni izbori, to vam je bio MOST. Dakle, ta alternativa je uvijek tu, samo je bitno ko će biti dovoljno spretan i atraktivan i dovoljno uvjerljiv da je on ta nada promjene pa da privuče birače. Moja je poruka MOST-u, ja sam to rekao u nekoliko intervjua, da sam otvoren za razgovore s njima. Ja moram priznati, osobno nemam nikakvu prtljagu u nesporazumima koji su se dogodili između MOST-a i vodstva HDZ-a u prošlosti. To je moja velika prednost i mogu reći da krećemo ispisivati prazan papir suradnje u budućnosti nakon izbora. I to je ono što želim njima u ovom trenutku reći. Vidim da su oni malo jučer u Sinju govorili razlike između mene i Milanovića, nekim neko objasni, to su ovako simpatične dosjetke, ali jednom kad sjednemo za stol, mislim da ćemo moći naći prostora za suradnju, jer MOST je nastao uglavnom u onim sredinama, ako malo detaljnije pogledamo, pogotovo u Dalmaciji, gdje su ljudi koji su svjetonazorski u biti desni centar, dakle konzervativni, tradicionalni ljudi, bili nezadovoljni sa određenim političkim strukturama koje su godinama bile na vlasti i stvorili tu alternativu i ona je narasla u jednom trenutku, evo, kroz MOST nezavisnih lista, jedan zov i na nacionalnu razinu. Međutim, to su u biti svojevrsne specifične situacije koje su se dogodile. Ono što HDZ jest, i kad je HDZ vjerodostojan, snažan, jak, privlačan svim drugima, onda će sigurno i razgovori s MOST-om dovesti do suradnje, ja se nadam, na način da ostvarimo jednu stabilnu vlast u budućnosti u Hrvatskoj. Jer moja cijela ideja je da imamo političku stabilnost u Hrvatskoj. Nestabilnost nije dobra. Pogledajte ozračje u kojem se mi događamo, sve moguće krize su nam na vratima, a mi imamo političku nestabilnost. Hoću pojačati i pravnu sigurnost i stvoriti preduvjete za gospodarski rast i da ljudi svojim radom staviti u fokus rad i zasluge osiguravaju kvalitetan život sebi i svojim obiteljima. To su one glavne teze koje ja želim. A što se tiče
tiče spremnosti, jesmo li bili spremni za članstvo u EU ili nismo, mislim da smo bili solidno spremni, niko nikad nije ušao potpuno spreman. Na izvršnoj vlasti je prije svega da kvalitetno ispuni sve one obveze iz pristupnog procesa. I po meni, dakle, sve ove teze o tome da li ćemo ući u eurozonu ili ne, ajmo biti sasvim precizni. Kad smo pregovarali, mi smo već pristali biti dio eurozone. To je iznimka. Dakle, osim Ujedinjene Kraljevine koja je imala tu iznimku i Danske, svi ostali koji su ušli u Europsku uniju moraju postati članovi eurozone samo u trenutku kad ispune kriterije. Mi smo u tom procesu, to će trajati nekoliko godina. Spomenuli ste Most i komparaciju vas i Zorana Milanovića. Jeste vi slični Zoranu Milanoviću? Mislim, radili ste zajedno nekad. Bili ste dobri suradnici, ha? Evo, malo prije gospođa Pusić spominjala kakvi su bili lideri HDZ-a. Svako je svoj čovjek. Ja sam prije svega svoj čovjek, na drugim ljudima je da rade usporedbe. Mislim da će kroz vrijeme koje je pred nama hrvatska javnost imati prigodu malo bolje upoznati me, pa onda će donositi u sud ko je kome sličan, tko što radi, tko iza čega stoji. Mi će zanimljivo sučeljavanje vas dvojica, apsolutno, ako do njih dođe, da. Gospođo Pusić, promjena izbornog zakona, trebali zabraniti predizborne koalicije, ali bi to bilo poštenije, možda ispustiti izbornu pravu? To moguće, ali izborni zakon se donekle već izmijenio sa ovom činjenicom, a mislim sigurno bi ga trebalo suvremeniti, ali izborni zakon se već izmijenio ovom činjenicom uvođenja preferencijalnog glasanja. Mislim da je to vrlo dobra inovacija, dakle da se može zaokružiti ne samo stranka ili koalicija, nego i konkretna osoba. Tu je Hrvatska narodna stranka dobila 100.000 tih preferencijalnih glasova, dakle više nema nikakve sumnje šta, kako, ko stoji, nego imate vrlo konkretni podatak koliko je ljudi specifično glasalo za osobu ili osobe iz jedne stranke. Svejedno kažu da ste dobro pregovarali, da ste dobili dobar dio kolača u Saboru u odnosu na broj glasova osvojenih na ovim izborima. Ne, to je lako izračunati. Mi smo koaliciji donijeli 10 saborskih mjesta, a od toga smo mi dobili 9. A jedno smo donijeli jer je u koaliciji su bili i uz SDP i nas još Laburisti i HSU, koji su jedni i drugi donijeli manje nego što smo dobili, a mi smo donijeli jedan više, a SDP dva više od onog što su realizirali. To se da prebrojiti. To sada više nije pitanje što ko kaže i šta se kome čini, nego se može vidjeti na podacima. I u tom pogledu preferencijalni glasovi su dobri jer daju čistu sliku, a i zato jer omogućavaju ljudima i da baš za konkretnog čovjeka, dakle, mogu se odlučiti i dati podršku toj osobi. Ja imam još 3 minute do kraja. Volio bih da mi svako od vas napomene 2 teme za koje misli da će biti ključne u ovoj kampanji koja je pred nama. Dakle, 2,5 mjeseca kampanje, sva je prilika. Što biste vi izdvojili kao 2 ključne teme na kojima ćete inzistirati tijekom kampanje za parlamentarne izbore i što je ono važno što će odrediti budućnost Hrvatske? Gospodine Plenkoviću. Mi ćemo ići sa jednim vrlo konkretnim programom koji je usmjeren na gospodarski rast i razvoj Hrvatske, na zapošljavanje, na rješavanje akutnog problema zapošljavanja mladih. Mi smo u tom pogledu zaista, evo, uz Grčku i Španjolsku na začelju europske ljestvice. Svi ljudi koji će biti ključni u tom procesu imat će iskustva i znanja kako to rade zemlje koje su suočile se sa takvim problemima i koja najbolja rješenja da primjenimo, koja su već viđena na europskoj razini za Hrvatsku. Imat ćemo vrlo snažnu potporu Europske pučke stranke. Mi smo jučer imali 200 ljudi u Splitu na konferenciji gdje smo raspravljali sve trenutne izazove s kojim se kontinent susreće. To su sve ljudi koji mene jako dobro poznaju, koji mi vjeruju, kojima ja vjerujem, koji mislim da ćemo moći napraviti pravu dodanu vrijednost svim onim otvorenim pitanja hrvatskog društva u ovom trenutku, a to je kada smo zatvorili ove sve kapitalne nacionalne zadaće, stvarno i isključivo bolji život, standard hrvatskih građana. I mislim da te teme moraju doći u fokus. To će biti, po mom sudu, i odluka svih tijela Hrvatske demokratske zajednice i meni je jako drago da moja kolegica u Europskom parlamentu Ivana Maletić već sada radi na ažuriranju programa i dokumenata koje smo imali prošle godine, da ih pripremimo i da ih predstavimo javnosti čim se za to ukaže prilika, čim ovaj naš interni proces predizborni završi i idemo u susret hrvatskim građanima sa jednom novom svježinom, energijom i vjerodostojnošću. Vaša završna misla, gospođo Pusić, je 2 ključne teme. Glavna naša tema bez konkurencije
bit će obrazovanje i e-obrazovanje. To je za nas i gospodarska i industrijska i svaka druga i demografska i svaka druga politika. I na tome ćemo apsolutno inzistirati. Druga tema je uključivanje. Mislim da veliki problem koji ima i Europska unija općenito i pojedine države članice, pa i mi, je činjenica da se ljudi osjećaju isključeni iz političkog procesa, dakle uključivanje. Industrijski rast i energetiku smo već počeli u prošlom mandatu i radit ćemo naravno dalje. Ali ove dvije teme, obrazovanje, uključivanje. Hvala vam lijepo na gostovanju u Poligrafu, posljednjem ovo sezonskom Poligrafu. Poštovani slušatelji, hvala vama na pozornosti i na vjernom slušanju. Pozdrav na neke sljedeće prilike. Do slušanja. Ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva, ni ljubavi. Šta bi prostojao za vam obećan? Ove pobjede moramo slaviti. Ova vlada vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. Ovo su bile prilike. Najkraće kazano, može se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon.